Možete li pojasniti nejasnoću po pitanju skraćivanja nogavica? Da li se baš moraju skratiti ili se mogu zavrnuti? Jer sam slušao jednom šeha Safeta da je rekao da nije u redu i da se zavraćaju nogavice, pogotovo u zimskom periodu i bla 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 i tako dalje. U svakom slučaju imamo tri stvari. Imamo opciju da čovjek skrati svoje nogavice do, do članaka. To je najbolji. Imamo da čovjek podvrati nogavice do članaka, podračivanje odjeći je pokuđeno ali je bolje podvratiti nego i pustiti da budu ispod članaka. Tako da znači imamo opciju da spustimo odjeću ispod članaka što je zabranjeno, imamo opciju koja je najbolje da skratimo svoje hlače do članaka. Bila zima, ne bila zima, čovjek neće napolje kad izlazi, znači izlaziti bosi nogu, svakako će obući čarape koji su iznad članaka i na taj način ako Bog da riješiti problem hladnoći. Pa imamo znači opciju da spustimo odjeću ispod članaka što je haram i zabranjeno, imamo opciju da skratimo nogavice do članaka što je najbolje i imamo opciju koja je duga odjeća iz ispod članaka da je zavrnimo. Bolje je zavrnuti odjeću nego je pustiti ispod članaka, ali je zavrtanje odjeće i pokuđeno, tako da je najbolja opcija skratiti odjeću do članaka.